Euro u optjecaj, kune iz njega. Nakon uvođenja nove valute, povući će se više od milijarde kovanica te 500 milijuna novčanica kuna. Umjesto njih u novčanike dolaze euri. Nakon uvođenja eura, prva dva tjedna moći ćete plaćati i u kunama i u eurima. Nakon 15. siječnja euro postaje isključiva službena valuta. Nisu trebala. Bolje da nisu došli. Tek ću mi vidjeti šta će biti poslije. Ne znamo šta nas čeka, uglavnom ovoga, ali evo, morat ćemo se priviknuti, tako je kako je. Priviknuli su se i građani u drugim zemljama. Od 5. rujna počinje obveza dvojnog iskazivanja cijena, međutim, mnogi trgovački lanci već su počeli s tom praksom. Jeste li primijetili već dvojne cijene? Iskreno da kažem, jesam, na primjer u Konzumu, a evo, došlo je to što je trebalo, pa polako priviknut ćemo se. U dućanu vidim negdje napisano, ali nije svagdje. Vremena još ima, dok neki aktivno rade na prilagodbi, mnogi poduzetnici još odgađaju tu obvezu. Teško će biti. Biće jako teško, mi ne znamo šta će u budućnosti, ne možemo predvidjeti, niko ništa vidi da to je od dana u dan. Se sve mijenja, naša potrošnja je velika. To sam ostavila za posljegodišnjem kad ohladim glavu, jer to je onak baš jedno malo stresnije mi sad razdoblje. U biti više nekakva nepoznanica i strah kako će to sve izgledati i da li ćemo stvarno biti zakinuti za nekakve stvari. Svi pričaju o tim nekakvim silnim decimalama, tako da ne znam koliko će nam te decimale štetiti ili neće. Vidjet ćemo. Decimale su osigurane i etičkim kodeksom. Službeni tečaj konverzije je definiran. Distribucija eura počet će 3 mjeseca prije uvođenja eura i to za banke, poštu i FINU. Građani će do prvih novčanica moći od početka prosinca. Ja sam živjela jedno vrijeme vani, pa onda to za mene nije ništa novo. I u drugim zemljama kad je došlo do promjene valute, poskupilo je, ali izdrži se. Mi smo jaki. Na sve se kažu, čovjek navikne. Ove godine proizvešće se oko 420 milijuna kovanica eura. U sljedećoj plan je otkovati novih 230 milijuna.